Ok, ovako, sad malo razgovora o onom što sam spomenuo u prošlom videu. Pardon. Koju borilačku vještinu odabrati? Razmišljali ste o borilačkim vještinama i sad bi htjeli ići nešto trenirati. Ok, prvo trebate znati šta zapravo želite od te borilačke vještine, koje borilačke vještine postoje, koje borilačke vještine postoje kraj vas, tam gdje se vi nalazite i šta je moguće trenirati. Na primjer, ja kad sam bio mali, nismo imali ninjutsu, jel, negdje u blizini gdje sam ja trenirao, nismo imali kung fu u blizini gdje sam ja trenirao i onak, evo ga. Ja sam otišao prvo karate, pa aikido, pa sim, pa tam, pa ovo, pa ono. No, da li tražite neku vještinu samo radi fitnessa, razonode ili tak nešto? Razmislite si o nekakvom boksanju, kardio boksingu, kardio tajlandskom boksu ili tak nešto, postoji puno takvih programa, dovest će vas u super formu, na primjer, ili taekwondo, ili sportski karate, ili kickboxing, dovest će vas u jako dobru formu, jel, zato ima puno kardio dijelova, puno trčanja, puno lupanja, puno kretanja, puno svega, i mislim da će vam to biti super za formu i za nešto ćete naučiti, družit ćete se i tak dalje. Ako tražite nešto za samo obranu, onda potražite vještine koje se baziraju samo na samoobrani, koje na efektivnosti, kao što su izraelski sustav Krav Maga, koji uglavnom je baziran samo na samoobrani, samo ono što radi, samo lupit, izbit oko, šakom u grlo, nogom u jaja, izvući se iz situacije što brže, što bliže. Ili, dobro, za vas koji više volite, na primjer, orientalne borilačke vještine, to je isto tako ninjutsu, ninjutsu koji ima vještina, zamislite, u japanskom srednjevjekovnom dobu SWAT team. Dakle, to su ljudi koji treniraju vještinu brzog ubijanja. Al, sa različitim, bilo je tu i sulica, i bodeža, i oštrica, i svačega, ali to je jedna opasna vještina na kraju. Ili, na primjer, nešto samo ono na cesti, da se snađeš u tom trenu, da se obraniš i da se makneš iz te situacije. Kao što je Wing Chun Kung Fu. Ili, na primjer, ako neko napravi nekakvi problem, jel, da se vi možete nositi s tima, ne samo to, nego da možete ga dobro nalemat, kao što je Shorin Kempo, ili kao što je vještina, i tu spada i jiu-jitsu, ne originalni jiu-jitsu, ne brazilski jiu-jitsu sa natjecanjima i tako dalje, ili Arnis, koji je fantastična vještina, Urbana, isto, u Zagrebu. Isto tako, ako želite nekakvo natjecanje ili tako nešto, da li više volite vještinje gdje se boksa pa da odete na boks, da li volite nešto sa boksanjem sa rukama i sa nogama, sa laganim pravilima kao što su taekwondo, karate ili tak nešto, ili da se tučete ko konji kao što je Ultimate Fight, ili kao što je na primjer Savat ili Muay Thai, tajlandski boks, to je prilično hardcore, prilično teško lupanje, udaranje. Da li se više volite hrvati kao što su judo, jiu-jitsu, brazilski jiu-jitsu, ultimate fighting sa naglaskom na grappling i te stvari. Dakle, ima puno toga i hvala Bogu sada, pogotovo evo ja sam tu blizu Zagreba, u Zagrebu ima klubova stvarno praktički za sve. Skoro za sve, nemamo na primjer još sistema nigdje, ruski borilački sustav, ali osim toga stvarno imamo i kung fua, i Wing Chun kung fua, i Shaolin kung fua, i kempa, i arnisa, i jiu-jitsu, brazilski jiu-jitsu, mnogo vrsta karatea, budokaja, taekwondoa, japanskog mačevanja, kenjutsu, kendoa, jaidoa, posebno vještine izvlačenja mačeva, imate boksanje, imate savat, francuski boks, imate tajlandski boks, imate, stvarno zaboravite, oprostite ako sam zaboravio nešto, neku vještinu, ako nisam spomenuo, ima, šta još ima, stvarno sve, stvarno, šta god da bi se, ima capoeira, isto. Ima, uz ples, odlična za izdržljivost tijela, za vježbanje, za protezanje, stvarno fantastično. Dakle, glavno je zapravo pitanje šta hoćete, šta očekujete. Ako ne znate točno kako se to zove, a znate kako izgleda, pogledajte si film. I onda, hoću to i to.
Isto tako glavno zapitajte se zašto to hoćete. Evo, hoću biti frajer, hoću nabit 50 bad blue boysa ili torcidaša ili kaj god već. To je jedan razlog. Drugo je, hoću poznat nove ljude, hoću se malo družiti, aj malo da nešto, da naučim nešto. Hoću se obraniti jer osjećam se da me napadaju. Oni. Ili... Joj, baš mi guza ne izgleda dobro, pa bi baš mogla nešto malo za plažu, može i to. Dakle, bilo koji razlog, trebate definirati što hoćete, trebate definirati zašto to hoćete, trebate otići na internet, pogledati, a postoje ti klubovi koji su mi blizu, koji mi nisu blizu, a da li stvarno želim ići na to tamo tako daleko i žrtvovati toliko vremena i novaca, sve to košta. Jel, procijenite si sve te dijelove, onda ćete znati šta je najbolje za vas uzeti. Stvarno, izbor je jako veliki. Stvarno ima nešto. Jel bi počeli, jel bi trebali početi? Jel bi stvarno trebali početi? Da. Počnite. Probajte. Odite u jedan klub, odite u drugi klub. Probajte jednu stvar, probajte drugu stvar. Nešto vam se sviđa, nešto. Odmah čim imate feeling, joj, znaš, nešto mi se... Sad ne govorim ono kao, aha, umoran sam, imam tri modrice. Ne to, nego onak kao, baš ne sviđa mi se kad se, ne znam, trener dere na mene kao da smo u vojsci, onda nemojte to trenirat, nađite si neke druga. Ako vam se, to baš je naš kaj, ko u vojsci, onda je to sport za vas, to je to, ili vještina za vas. Aikido sam izostavio isto prekrasnu vještinu, eto ga, nađite harmoniju, ili nađite uništenje, ili nađite bilo šta, uglavnom da se čovjek s nečim bavi, jel? Dakle, prekrasni svijet borilačkih vještina ima puno opcija, pogotovo tu u Zagrebu. A još jedna stvar, nemojte zaboraviti, jako važan je izbor trenera. To kažem pogotovo roditeljima koji me pitaju za svoje klince, a isto tako i friendovima koji me pitaju za vještinu. Gle, može biti vještina na mjestu, može biti cijena super, može ti biti blizu, može ti biti to, ali ako ti imaš krivi feeling sa tim trenerom, moraš biti prijatelj s nekim da mu dopustiš i da ti on dopusti da se tučete stopalima po glavi. Ako će ti čovjek skoro slomiti ruku sa svojim munjevitim potezom, zgodno bi bilo da ste friendovi. Ili da imaš dobar osjećaj oko toga. Jel? Tako da, onak, vjerujte tom svom osjećaju. Ako vam se to ne svidi, hvala Bogu, ima ih još. I Bog. Ima svakakvih ljudi, ima svakakvih potreba. Nađite ono što vam paše. I ko što je jedan majstor na YouTube-u rekao, zove se majstor Wayne Beneloha, pogledajte ako ga možete naći, napravio je genijalan video, napokon je odgovorio koja je najbolja borilačka vještina. On je odgovorio, ja ću za sva vremena odgovoriti koja je najbolja borilačka vještina. Vaša borilačka vještina za vas. To je to. I to bi bilo to. Sretno sa potragom vaše borilačke vještine. За вас. Уа!